Sve njihove probleme i potrebe ona zna. S njom dijele i strahove i emocije, ali i one lijepe trenutke. O svojoj djeci, kako i Gabi zove, zna gotovo sve. Kristijan sve voli, osim Bižu. I kad je Biža na stolu, Kristijan je žalostan. Nekada se baš ponaša kao da joj je 30 godina, a nekada baš kao ono dijete od 5-6 godina. Nikolina je već ozbiljna cura, razmišlja ozbiljno. Katarina je još uvijek 8. razred, ali je dijete. Voli se mazit, on bi stalno da ga maziš, ljubiš. Mario i Marko su malo živi, ali su uistinu dragi. Sad dođe čovjek i gleda, pa nešto se rastuži, pa nešto je žalostan. Naravno, to su naše spontane, naravne reakcije, ali vrlo brzo kada uđete u kuću, kada se združite s tom djecom, to su djeca normalna i u školi po ničemu vi ne možete prepoznati da je neko dijete iz majčinog sela, da bi ono sad nešto bilo posebno. Njih 7, od 8. do 18. godine života i glava kuće, sestra Gabriela. Ja sam i sve. I odgajatelj, i otac, i majka. Ja se tako i ponašam i jednostavno osjećam se i kao majka i redovnica jesam i ne mogu pobjeći od toga da sam najprije žena, a onda redovnica i pokušavam sve to uskladiti. Sve ono što su trebali imati, a nisu. Osmisi na licima kamufliraju potresne sudbine o kojima bi se mogli pisati filmski scenariji. Moj tata je, na primjer, poginuo u ratu. Bio je HVO vojnik, a mama jednostavno ona je bolesna. Ovdje sam u biti došla zato što mi je majka umrla kad sam imala 7 godina, pa se nije čača mogu biti brinuti o nama, smo mi došli ovdje, moj brat i ja. Rekla sam tu, rekla nisam. Ispod svakog od ovih krovova mnogo je tužnih priča. Nitko od njih nije ovdje zato što je to silno želio. Još maleni, no dovoljno svjesni, sudbina je jednostavno tako htjela. Kada shvatiš u biti da moraš tu biti, da je to za tvoje dobro, to bude malo lakše. Smrt roditelja, razorena obitelj i teško djetinjstvo njihova su stvarnost. Rijetke kontakte s ostacima obitelji i dalje održavaju, no znaju da je njihov život, barem za sada, daleko od rodnoga doma. A s ocem se čuješ redovito? Jesam. Što on kaže? Da nam je bolje ovdje nego gore. Ovdje imaju sve što im treba, i ljubavi, i miran san, i ručak na stolu. Gotovo sve. A jedino da sam nesretan to što sam ovdje bez obitelji. To što druga djeca, na primjer u Međugorju, imaju obitelj, a ja u majčinom selu tu pa nedostaju. Ja se spustim na njihov nivo djeteta. I kad je Isus rekao i to mi je često puta padne na pamet, ako ne postanete kao djeca, nećete ući u Kraljevstvo nebesko. U njihovim sobama ori se oda radosti. Kućanski poslovi rade se sa smiješkom. Ustajanje je u 6. Svatko radi sve od pranja posuđa do pospremanja. Drugčije, kaže Gabi, ne bi funkcioniralo. Danas je majčino selo utočište za desetke djece. Fra Slavko Barbarić, hercegovački Franjevac, osnovao ga je u vrijeme ratnih godina. U jednom trenutku su fratri dobili obavijest iz Mostara, imamo 3 djece, nemaju roditelja, nemaju doma. Što vi možete učiniti? Što možemo učiniti? Zar možemo djecu odbiti? Zar ih možemo ne primiti, a ne znamo kako? Godinama poslije broj se samo povećavao. Djelatnika imamo oko 60, službenih djelatnika. Imamo još nešto volontera i ljudi koji dođu na ovaj ili na onaj način rade s nama. Imamo 150 djece u vrtiću. Imamo oko 130 štićenika ovdje koji su s nama trajno, s nama žive. Paula Tomić godinama radi u centru. Svakodnevno viđa tuđu nesreću i sluša potresne priče onih koji su novi život došli pronaći upravo ovdje. U centar bude smještena recimo jedna retardirana djevojka od 20 godina koja nažalost izvana je 20 godina, a unutra je 5-godišnja djevojčica koju je tamo neki susjed ili nekakav čovjek seksualno iskoristio i djevojka je to zatrudnila. Dječje selo, komuna za bivše ovisnike, sigurna kuća. Svi oni imaju istu svrhu. Stvarno, evo i sa ovim dječjim selom koje ste snimili i sa ovom zajednicom momaka i sa ovom zajednicom žena koju imamo, znači ta sigurna kuća za žene, u biti želi zaštititi život. Nekoliko desetaka metara od kuće broj 5 žive Vedran, Igor i Josip. Dečki koji su za razliku od ove djece materijalno imali sve. Nikog ti ne gledaš 5%, ti imaš svoj put, svoj cilj, onaj droga ti dok to ne ostvariš, ti ćeš sve njih zgaziti. Nije bitno koliko oni tebi bili bitni.
Svi oni liječe se od ovisnosti. Droga, i to teška, oduzela im je neke od najljepših godina života. To ti je, prijatelji, moj haos, pravi haos od života. Jednostavno ne znaš gdje ćeš, ne znaš šta ćeš. Ne smiješ leći da spavaš ako znaš da nemaš druge za ujutru. Bilo mi je dosta svega, čak se nije ni živilo, baš sam bio na dnu dna, jer droga mi je stvarno oduzela sve od obitelji, prijatelja, djevojaka, materijalnih sredstava, znači ostao sam prazan. Rad i molitva. Dane provode bez radija, televizije, novina i interneta. Život koji se disciplinom može usporediti s vojničkim prihvatili su znajući da drugog izlaza nema. Ne smijem izaći van, ili ću umrijeti ili ću se spasti. Kad sam došao ovdje mislio sam da je svima ispravan mozak, da kako vam reka, rad, molitva i to je neki totalno drugi svijet bio za mene. Od izrade suvenira do uzgoja povrća. Sve rade sami. No ovdje sve ovisi o dobrim ljudima. A oni, kaže fra Svetozar, uvijek naiđu kada je najpotrebnije. Ja sam ovdje 10 godina, ja to još ne znam točno. Mi ne možemo živjeti bez čudesa. Mi doslovno ovo je zemlja čudesa. Financiranje je naime isključivo iz donacija. Dio novca koji će se ovaj tjedan prikupiti u župama diljem Hrvatske omogućit će ovim klincima, ali i mladićima u komuni da započnu neki novi život. Dosadašnjih godina je ta akcija uglavnom tekla u Republici Hrvatskoj. Ove godine mi smo odlučili da probudimo sve snage unutar Bosne i Hercegovine koje mogu na bilo koji način pomoći. Tako da imamo i donacijske telefone, ljudi mogu na taj način dati jedan svoj mali prilog i da ta akcija bude još veća i da se zapravo što je najbitnije probudi odgovornost kod ljudi, da ne bi samo očekivali da nam dođe pomoć s Republike Hrvatske ili s nekih drugih strana. Čudo se u Međugorju, kažu, nije dogodilo samo na ovom mjestu. Događa se svaki dan ovdje u majčinom selu. Ovo mjesto, mogu reći slobodno s jedne strane, i od Boga ovdje. Jer da nema ovih ljudi i ovog mjesta, mnogo nas bi ko zna gdje bili kako bi živjeli. Bivši ovisnici postaju neki novi ljudi koji imaju planove za potpuno drugčiju budućnost. Imam nekada u budući, ako dragi Bog dadne, obitelj, djecu i tako da živim jednim normalnim životom. Mogu vam reći da stvarno jedva čekam da kad izađem van, da bio bi najsretniji čovjek na svijetu, ne trebam ništa drugo kad bi znao da sam spremio nekoga ovdje, da sam pomogao njemu ko što se meni pomogao. Klinci u kući broj 5 u Neznancima su pronašli svoju novu obitelj. Pa ja mislim da su djeca jako sretna što su tu, jer neka djeca su na čekanju, nemaju mogućnosti da dođu tu, a uistinu je potrebno. Tako da mislim da svako dijete koje se tu nalazi da je uistinu sretno. Umjesto oca i majke imam 2 tete i to je to, znači samo ta razlika. Ovo sve meni čak i živim, mogu reći bolje nego, živimo mi bolje nego neke obitelji. Ali ako bi mjerio negdje smijeh u nekomu prosječnom srcu ljudskom je danas u ovom društvu, ja bih rekao da u majčinom selu ima više. Počela je kao potreba, a nastavila se kroz priče o ljudskoj dobroti, tvrdi fra Svetozar. Svaka od njih imala je tužan početak. Kakav će kraj biti može se pretpostaviti iz onoga što najbolje ocrtava stanje duha. Lica koja su svima njima obilježena upravo onakva kakva bi i trebala biti, sa smiješkom.